20. srpnja slavi se dan općine Kiseljak u spomen na prvi pisani trag u službenim dokumentima o postojanju Kiseljaka kao naseljenog mjesta. Proslavljajući 779. rođendan općine, na svečanoj sjednici općinskog vijeća načelnik Mladen Mišurić Ramljak kratko se osvrnuo na urađeno u proteklih godinu dana. Svaki projekt za žitelje Kiseljaka je kapitalni, ističe načelnik Ramljak, no ipak među većima je dovršetak izgradnje nove zgrade Doma zdravlja. Preseljenje je najavljeno za iduću godinu. Do rujna bi trebali biti završeni radovi na prvoj fazi izgradnje obilaznice, most i cesta do tunela, kada se kreće u pripremu druge faze radova izgradnja samog tunela. S početkom jeseni počet će i izgradnja zone sporta i rekreacije. I ono što je jako bitno, evo, Kiseljak je prepoznatljiv po tri značajke, to je mineralna voda, to je kiseljačka pogača koju je opjevao Jozo Penava, naš sugrađanin ovdje, i banjsko lječilište. Ono što, evo, možemo nakon 17 godina zatvaranja danas objaviti i reći, imamo investitora, investitor je već krenuo sa čišćenjem terena, radova, planira za 15 mjeseci, znači iduće godine, da dobijemo jedno suvremeno banjsko lječilište sa novim hotelskim sadržajima, bazenima i što je najbitnije, onaj terapijski dio baziran na mineralnoj vodi. Još jedna velika investicija je radna zona Azapovići u naselju Lepenica. Atraktivna lokacija uz autocestu posebno je zanimljiva gospodarstvenicima, a već tri investitora ove jeseni, ističe načelnik, kreće u izgradnju novih objekata. I taj dio ćemo oživjeti i otvoriti perspektivu za otvaranje novih radnih mjesta i povratak svih onih koji su iz njima znanih razloga napustili općinu Kiseljak, a ono kao vele trbuhom za kruhom, za boljim životom, boljim uvjetima, evo, da će razmišljati o povratku u svoje rodno mjesto. Vrlo je bitna sinergija lokalnih zajednica i viših razina vlasti. Za federaciju su jako bitne jake lokalne zajednice, ističe predsjednica Federacije BiH Lidija Bradara. Koristim prigodu čestitati svom Kiseljaku i svim kiseljačankama i kiseljačanima na dolazeći dan općine i svim vjernicima katoličke vjeroispovesti patron naše župe. Ono naravno što je jako važno da u Kiseljaku život nikada nestaje, da je ovo jedna od sredina koja zaista uvijek ima projekte i ono što ja kažem u svim prigodama kada dolazimo u posjetu bilo kojoj sredini koja pokazuje inicijativu, koja želi graditi svoju lokalnu samoupravu, da ćemo biti uvijek tu, jer ja mislim da sve počinje u općini, da je svaka općina temelj našeg društva i da kao što je jaka obitelj jako, znači jako društvo, isto tako svaka općina znači i jaku federaciju Bosne i Hercegovine, samo i Bosnu i Hercegovinu. Nakon Zaprešića, Kaštela, Gruda i Koljnofa iz Mađarske, Kiseljak je službeno dobio i petu prijateljsku općinu. Općinu Lipik iz Republike Hrvatske i Kiseljak, pored dobrih prijateljskih odnosa, povezuje i mineralna voda, lipički studenac i Kiseljak. Ono što nas je posebno iznenadile, ovaj grad je vrlo onako ugodan i razvijen. To je jedan moderan grad, dakle, koji nismo očekivali, s obzirom da smo imali nekakve predrasude, ono, zbog rata koji je ovdje bio, dakle, naše te hrvatske enklave su se uglavnom teško održale i kad smo došli ovdje, zaista smo se ugodno iznenadili. Načelnik općine dodijelio je 10 priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima koji su svojim radom doprinijeli sveopćem razvitku i afirmiranju općine Kiseljak. A odlukom općinskog vijeća plakete su dodijeljene poduzeću Galant, koje zapošljava 11 osoba s invaliditetom, te farmi za uzgoj sitne i krupne stoke, Hacienda de la Vida. Definitivno se ne bi mogli iskazati osjećaj koji ja u momentu osjećam, zadovoljstvo, kad se okrenem, kad pogledam unazad koliko mukotrpnog rada, ali na kraju sam dobio najveću povelju, najveću plaketu općine Kiseljak, tako da se na neki način moj rad krunisao i isplatio. Program obilježavanja Dana općine Kiseljak traje nekoliko dana, nastavit će se sljedeći. Sinoć u sklopu manifestacije Dan Joze Penave održan koncert Halida Bešlića. 20. srpnja je neradni dan u Kiseljaku, koji pored Dana općine isti dan slavi i patron župe blagdan Svetog Ilije proroka.